Poreska uprava objavila je poreski kalendar za januar, prema kojem prvi rok ističe sutra za dostavljanje obavještenja o zaključenim ugovorima po osnovu estradnih programa u prethodnom mjesecu, kao i za dostavljanje izvještaja o izvršenju obaveze zapošljavanja osoba sa invaliditetom za prethodni mjesec. Isplatioci prihoda po osnovu estradnih programa zabavne i narodne muzike i drugih zabavnih programa dužni su da dostave prijavu i obavještenje do petog u mjesecu za ugovore zaključene u prethodnom mjesecu. Također, svi poslodavci koji imaju obavezu zapošljavanja osoba sa invaliditetom dužni su da do 5. januara dostave odgovarajući izvještaj nadležnoj jedinici poreske uprave prema svom sjedištu na obrascu IOSI. Poreski dužnik koji nije obveznik PDV-a dužan je da za promet dobara i usluga obračuna i plati PDV i podnese poresku prijavu za poreski period, odnosno mjesec u kojem je nastala poreska obaveza. Prijava se podnosi na obrascu PP-PDV. Preduzetnik koji vodi poslovne knjige mjesečnu akontaciju poreza plaća u roku od 15 dana po isteku svakog mjeseca na osnovu podnijete poreske prijave. Preduzetnik koji porez plaća na paušalno utvrđen prihod akontaciju poreza plaća u roku od 15 dana po isteku svakog mjeseca na osnovu rješenja poreske uprave. Obveznici doprinosa, kao što su sveštenici, vjerski službenici, domaći državljani zaposleni u inostranstvu i inostrani penzioneri, plaćaju mjesečnu akontaciju doprinosa za obavezno socijalno osiguranje u roku od 15 dana po isteku mjeseca na osnovu rješenja, također poreske uprave.